Dragi kolegice I kolege, evo, najiskrenije vam hvala što ste danas okupili na ovom važnom prosvjedu. Ja sam Mirjana Livojević, urologinja iz Siska. Danas je ovdje bio najveći prosvjed hrvatskih liječnika za spas hrvatskog zdravstva. Spasite hrvatsko zdravstvo! Mi zahtijevamo iste stvari koje smo zahtijevali u rujnu, a to je da se na prvom mjestu počne raditi po vremensko-kadrovskim normativima i da se krene kontrolirati kvaliteta rada liječnika. Kontrola radnog vremena nije kontrola kvalitete rada. Nepojmljivo je da u 21. stoljeću nema kontrole kvalitete rada liječnika. Zahtijevamo jednom zauvijek da se ukinu robovlasnički ugovori. Ne može metoda prisile biti metoda izbora za zadržavanje liječnika u hrvatskim bolnicama i u Hrvatskoj općenito. Također zahtijevamo zakon o radnopravnim odnosima za liječnike i reprezentativnost smo zahtijevali u rujnu, to smo jedino sad i dobili. Ja sam Laura Majer, studentica 6. godine medicine u Zagrebu i došla sam danas ovdje na prosvjed da podupirem druge liječnike, a i sebe zapravo za par mjeseci i svoje kolege. Pa zapravo mi smo tražili ne samo kao što se prezentira u medijima veće plaće, nego srž problema je zapravo loši uvjeti koje mi imamo, nesigurnost. Pogotovo za nas mlade su problem ti specijalizantski ugovori. Možda ste čuli na prosvjedu, specijalizant radi za 55 kuna po satu. Što je zapravo nesrazmjerno prema količini odgovornosti. Vi kao liječnik nosite potpunu odgovornost, a s druge strane ste potplaćeni, rastegnuti, ko žvakača guma. Nama se ne plaća adekvatna edukacija. Mi nismo nikad, evo ja u životu nisam od bolnice dobila plaćenu edukaciju. Uvjeravani da je normalno da nas se ucjenjuje komadom papira po kojem moramo vratiti novac od plaća koje smo krvavo zaradili. Nimalo se ne potiče nas da radimo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. To je isto jedan od većih problema zato što ako pogledate razvijenije zdravstvene sustave u Europi, svi se temelje na primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Dakle, većina bolesti se može riješiti na razini liječnika obiteljske medicine i to se tako radi u uspješnim zemljama. Po nas se povlači po sudovima i pozivaju se na naše ugovorne obveze, dok recimo sustavno krše svoju stranu ugovora, ne omogućuju nam adekvatne uvjete rada, na adekvatnu opremu, adekvatni broj ljudi. Mislim, nismo mi izmislili 3 milijuna prekovremeni. Država nas tjera da radimo enormni broj prekovremenih sati. Želim raditi u sustavu koji funkcionira jer tu sam jer želim raditi, jer nije mi problem raditi dežurstva. Nije mi problem raditi sa teškim pacijentima, to je naš posao. Problem je u tome što nemamo adekvatni suport, nemamo ljude koji potiču našu daljnju edukaciju i hrpa stvari promakne jednostavno. Da, ne znam, stvarno se nadam da će nekako doći ovaj prosvjed dovesti do nekih promjena. Mislim da je konačno svima postalo jasno i sazrela je situacija gdje smo se svi mi ujedinili. Ujedinili su se bolnički liječnici, hitnjaci, liječnici obiteljske medicine kojima gori pod nogama. Shvatili smo da smo zajedno jači. Niko od nas zasebno ne može izboriti ovo što trenutno tražimo i zato smo shvatili da je naša snaga u našem zajedništvu, a mislim da su to počeli shvaćati i pacijenti. Ekstremno puno mojih pacijenata je rekao da podržavaju našu borbu i da će u svakom koraku biti podrška. Ali evo, skuplja se godinama nezadovoljstvo i vrijeme je da stvarno sad nešto napravimo. Sad ili nikad. Inače se svi možemo pozdraviti od javnog hrvatskog zdravstva.